Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Učitelji, nastavnici, profesori. Na prijedlog prošlotjedne gošće, učiteljice razredne nastave Snježane Relote, danas razgovaramo također s učiteljicom Marijom Knajs na temu produženog boravka. Gospođo Knajs, dobrodošli. Hvala lijepo. Nakon završenog školovanja 6 godina ste radili kao učiteljica razredne nastave, a zatim postajete poduzetnica. No, nakon 17 godina ponovno ste se vratili u školstvo i danas radite u produženom boravku osnovne škole Antuna Kanišlića. Kako je izgledao povratak u učionicu i je li došlo do promjene u nastavnim metodama tijekom tih 17 godina? Pa najprije da kažem da mi nije bilo lako. Naravno, to je jedno ozbiljno i odgovorno zanimanje, pogotovo ako ga shvatite kao poziv. Jer raditi sa djecom je nešto jako odgovorno. I nešto što djecu obilježi za cijeli život. Nije mi bilo lako i ovim putem stvarno koristim priliku da zahvalim bivšoj ravnateljici, gospođi Mirjani Vucković, koja mi je ukazala povjerenje i primila me na zamjenu i vratila me u razred nakon 17 godina. Međutim, tad sam shvatila da su djeca uvijek djeca, jednom učitelju, uvijek učitelj, zapravo da je to poziv kojeg želim raditi do kraja života. Jer zanimanje u kojem sam bila uspješna je bilo zanimanje, a ovo je moj poziv. Što se tiče metoda rada, uvijek se pričalo o tome da treba djeci prilaziti na individualiziran način, ali se danas tome puno više posvećuje pozornost i sama stručna usavršavanja na koja učitelji idu tijekom školskih godina nas educiraju u tome da djecu gledamo kao posebnu osobu koja ima svoje talente i svoje mogućnosti i tako da i metode rada se prilagođavaju tom novom trendu. Znači, puno je manje frontalnog rada, puno više se radi s djecom u skupinama i individualiziranim pristupom. Danas radite s djecom koja i do 8 sati dnevno provedu u školi. Je li učenicima nižih razreda naporan takav raspored? Kako ih motivirate tijekom nastave? Pa sigurno da im nije lako. I to je najveći izazov na ovom mom radnom mjestu. Jer djeca kad dođu k meni, oni su već potrošeni od svog radnog dana. Znači, njihov radni dan traje 4-5 sati, ja ih preuzimam umorne, koji su već puno sati sjedili, koji su puno sati slušali, koji su učili, koji su radili. I sad treba uskladiti i taj njihov, to njihovo vrijeme da se odmore, da napišu zadaću i upravo ta motivacija je ključna da oni obave sve što su trebali. Zato je taj poziv zahtjevan i zato je svaki dan drugačiji izazov s kojim se susrećem. Ali nadam se da uspijam u tome, jer često kad roditelji dođu po djecu, djeca ne žele kući, što je meni najveći kompliment. S učenicima ponavljate odrađeno gradivo i radite domaće zadaće. Jesu li učenici ponekad preopterećeni zadacima koji dobivaju da riješe kod kuće? Od roditelja često možemo čuti kako je gradivo preopširno. Koje je vaše mišljenje? Naravno da je preopširno. Sve to gradivo polazi od pretpostavke da su sva djeca sposobna za sve. A zapravo nije tako. Nisu sva djeca jednako sposobna za matematiku, za hrvatski, za prirodu. A za njihove sklonosti u današnjem školstvu odvaja se 2 sata tjedno. Kroz dodatnu nastavu i kroz slobodne aktivnosti. Znači od 20-25, zavisi kako koji razred ima sati, ako se odvaja 2 tjedna za talente, onda vam je to nekakav pokazatelj da zaista većina djece treba savladati sve. A to sve je opširno. E sad, stvar je na nama nastavnicima da to ublažimo koliko je moguće i da ih motiviramo da oni ipak nauče većina djece, većinu gradiva. Postoji li razlika između učenika koji pohađaju produženi boravak i onih koji ne pohađaju?
Po mom iskustvu i po onom što čujem kao povratnu informaciju od učitelja, ja vidim da djeca koja pohađaju produženi boravak savladavaju nastavno gradivo i vidim da su zadovoljni i roditelji. Jer i roditelji dođu umorni s posla. Što je s učenicima koji ne pohađaju? Kakva su iskustva učitelja? Jeste li čuli povratne informacije? Pa tu sve jako zavisi od roditelja. Neki roditelji imaju tu sposobnost da mogu djetetovo slobodno vrijeme pravilno rasporediti. Neka djeca su jako vezana za televiziju, za računala, za igrice i jednostavno njihovo slobodno vrijeme prođe. Dođe večer, djeca još nisu napisala zadaće. Onda kreće stres. Kakve su radne navike današnjih učenika? Pa čini mi se da ova djeca koja idu u produženi boravak imaju dobre radne navike. Oni znaju da treba svaki dan nakon škole se odmoriti, što mi radimo u produženom boravku. Znaju da treba jesti zdravu hranu, da je i ta zdrava hrana ukusna, da se vrlo lako priviknemo na nove okuse hrane. Oni znaju da je jako važno svaki dan boraviti na svježem zraku. Oni znaju da je jako važno naučiti ono što se danas novoga učilo, da je važno napisati domaću zadaću i da je važno igrati se. No, možemo reći da su radne navike važne i za cjeloživotno učenje. Pa naravno, pogotovo sad kad smo u Europskoj uniji, vidimo koliko se često mijenja potreba za radnim mjestom i koliko je važno ponovno učiti i cijeli život učiti. I zapravo je izazov produženog boravka da djeca zavole školu. Jer mislim da je to preduvjet da zavole cjeloživotno učenje. A čini mi se da djeca koja idu u produženi boravak vole školu. Nove tehnologije olakšale su rad u nastavi i omogućile lakše obrazovanje. No, jesu li negativno utjecale na učenike? Već ste spomenuli igrice, gledanje televizije. Čini mi se da jesu. Nove generacije učenika imaju jedno veliko, široko opće znanje koje se ne može usporediti sa znanjem nas kad smo bili mali. Međutim, oni su baš zbog toga što puno vremena provode sjedeći i pasivno promatrajući, baš zbog toga su uskraćeni za neke vještine koje imamo mi. Pogotovo socijalne vještine i pogotovo motoriku tijela. E sad, izazov nama nastavnicima je da nastojimo nadoknaditi u školi te nedostatke koje oni imaju zbog takvog načina života. A opet imamo šta od njih naučiti. Mi se često iznenadimo koliko naša djeca znaju. Prije intervjua rekli ste kako vam je cilj da svako dijete zavoli školu, a misao vodilja da ne povrijedite ni jednog učenika. Uspijevate li to postići? A trudim se svaki dan. I kad mislim da sam pogriješila prema nekom djetetu, proganja me to cijelo popodne. Jedne godine kad sam bila na birovu cijelu školsku godinu, završala ja sam Montessori seminar koji mi je dodatno pomogao da shvatim koja je vrijednost svakog djeteta i koja je odgovornost nas koji radimo s djecom. Kad počnete dijete promatrati kao svoju osobu, kao osobu koja vam je posuđena na kratko i kad sa strahopoštovanjem pristupate djetetu, tad imate još veću odgovornost. Ja se zaista trudim da oni budu sretni, a po onome koliko me vole, mislim da i uspijam uglavnom u tome. Gospođo Knajs, došli smo do kraja emisije. Vas je kao gošću predložila gospođa Relota. Koga ćete vi predložiti za sljedeću gošću emisije ili gosta? Predlažem vam gospođu Mariju Samardžija, koja je naša ravnateljica. Kad sam počela raditi kao učiteljica, radila sam u Orljavcu. Nekolicina učiteljica s kojima sam radila radi i sad sa mnom u školi Antuna Kanežlića, a među njima je bila i naša današnja ravnateljica. E sad, ona mi je posebno zanimljiva zato što je od jedne nastavnice koja je predavala povijest zemljopis,
u Orljavcu, pa kasnije i u Požegi i u Zagrebu, postala svjetska žena. Hvala vam na prijedlogu. Molim. I na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, budite s nama i za tjedan dana. Doviđenja.